Pozdrav poštovani gledalci i dobrodošli u naš novi video. Danas vam predstavljamo montažnu kuću Tina. Prije nego što počnemo sa samom recenzijom, podsjetit ćemo vas da se pretplatite na naš kanal i uključite zvonce za notifikaciju kako bi dobili obavijest o novim ponudama. Ukoliko ste ljubitelj modernih prizemnih građevina, ovaj projekat će vam se zasigurno dopasti već na prvi pogled. Eksterijer je potpuno odrađen u modernom dizajnu i kuća ima specifičan niski krov sa ukrasnom fasadom. Pored toga, odabirom ovog projekta dobijate ogroman stambeni prostor koji je odlično organizovan i posjeduje mnogobrojna funkcionalna rješenja koja će zadovoljiti i najzahtjevnije vlasnike. Kao samostalna idealna je za uske parcele, dok i kao kuća u nizu ispunjava zahtjeve osvjetljenja prostorija i komunikacije sa okolinom koja je omogućena i sa prednje i sa zadnje strane s obzirom da se i na zadnjoj strani kuće nalaze vrata. Kada uđete u kuću pristupate prvo hodniku koji pruža pristup ostalim prostorijama i na kraju se spaja sa dnevnim boravkom. Kuća ima mnogo spremišta i prostora za funkcionalnost i udobnost. Ukoliko niste ljubitelj stepenica, ova kuća je idealna za vas. Dnevni i spavači dio smješteni su u istom nivou, a opet savršeno odvojeni, tako da se svaki član porodice može odmoriti u svojoj sobi. Interijer se sastoji od 3 prostrane sobe i kupatila. Ova montažna kuća također posjeduje garažu, a njena ukupna kvadratura iznosi 125 m2. Kako se ova kuća može u potpunosti prilagoditi, boje, teksture, dizajn i sve ostalo učinit će ovo mjesto jedinstvenim i nezaboravnim. S obzirom da imamo puno ljudi koji žele kontakt informacije, želimo dodati sljedeću napomenu. Poenta ovog promovisanja je ideja da privučemo pažnju stranim izvođačima radova kako bi pokrenuli proizvodnju na našem području. Kuće trenutno nisu dostupne te vam iz tog razloga ne šaljemo kontakt informacije. Uz vašu podršku koju nam svakodnevno pružate, vjerujemo da ćemo uspjeti u tome. Trenutna ponuda na domaćem tržištu je jako nepovoljna pa smo iz tog razloga pokrenuli ovaj projekat. Ukoliko vam se sviđa ova recenzija, molimo da ostavite svoj komentar kao i da lajkujete ovaj video. Ne zaboravite pogledati i ostale recenzije montažnih kuća na našem kanalu.